Dobre gospodarske vijesti stižu nam iz općine Bareš, gdje su samo 6 mjeseci od izbora vidljive promjene koje je donio novi načelnik Zdravko Marošević. Općinu je otvorio ulagačima zbog poduzetničke klime, mlade obitelji počele su se vraćati. Posjetio ih je naš novinar Silvio Stilinović. Iako je Marošević iz redova hrvatskog naroda, kako bi bio izabran na mjesto načelnika, za njega su morali glasati i mnogi glasači drugih narodnosti. No i sam načelnik kaže, prihvatio se posla, a ne razmišljanja o pripadnosti. Mnogi su mi priznali da mi nisu vjerovali, bez obzira što nisu u momentu govorili, ali kasnije su rekli da zaista nisu vjerovali, ali ja sam vjerovao sebi, vjerovao je moj narod, ne moj, govorim o varaškom narodu, bez obzira koji su Bošnjaci, Srbi ili Hrvati. I evo, dali su mi povjerenje i evo 6 mjeseci sam na prvoj poziciji općine Varaš. U 6 mjeseci mnogo toga se okrenulo. Ljudi se vraćaju, ulažu, rade. Proračunom se ne može sve, kaže Marošević, ali barem se sada ispunjavaju sve obveze. Nadam se veći nivo vlasništva kantona, federacije i države, pa evo i u ovom slučaju Republike Hrvatske, kad našim projektima koji smo poslali za pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini, sigurno za koju godinu da ćemo mi taj zaostatak stići i priključuje normalno svim drugim mjestima u Bosni i Hercegovini, ali svakako nadam se zajedno sa Bosnom i Hercegovinom priključuje našoj suvremenoj Europi. S riječi na djela, krenuli smo u brda, na planinu Zvijezdu. Ne tako davno tu su se vodile bitke. Danas mlade ljudi i povratnici vode druge bitke za opstanak i pristojan život. Josip i obitelj su na 1100 metara nadmorske visine. Mlijeko i turizam. Prostor idealan. Rekreativno jahanje, konzumacija domaćih proizvoda, uživanje u prirodi, čistom zraku, znači čisto ništa ne izmišljamo toplu vodu, nego iskorištavamo blagodati ove naše prirode. Svaki čovjek koji hoće raditi, on radi za svoj trud, rad, potencijal. Iz toga se stvori, znači rad, rezultat. Općina ili bilo koja lokalna zajednica, država treba pratiti radnika u infrastrukturi. Upravo tome teže projekti općine. Infrastrukturnim rješenjima olakšati gorštački život na planini Zvijezda iznad Vareša. Na padini surove planine, mali raj. Mladen je taj raj počeo stvarati tek što je rat završio. Nismo čekali ni da se praktično završi rat 94. 95. Već se u selo počelo ljudi vraćati i polako se oživljavati i proizvodnja. Tako da je danas u selu imamo i ribnjak i proizvodnju mesa, preradu mesa i proizvodnju sira i ovaj dio koji sam rekao, čim se ja bavim, to je jaja, tjestenina i sire. A mislim da je i dolaskom novog načelnika da je stvorena jedna pozitivna klima, da ta atmosfera stvara jednu energiju, jednu pozitivnu klimu koja bi unijela jedan optimizam, izvući se iz tog civila kakav jest sam Vareš. Maroševiću struka priznaje preokret Vareša. Svakodnevno stižu ljudi koji bi investirali. I gotovo nezamislivo. Jednoglasno usvojeno izvješće o ostvarivanju proračuna za prvih 6 mjeseci. I oni koji se smatraju u oporbi, a i u poziciji, da razmišljaju potpuno zdravo, razumno, zašto biti protiv nečega što ide naprijed. Voljeli bi u općini Vareš još više povratnika, onih koji su uspješni u drugim zemljama. Mali dio prijenosa poslovanja uspješnih Varešana u taj grad veliki je korak za sve njegove stanovnike.